Top Podcast Top Podcast Top U Hrvatska kina stigao je novi film Igora Mirkovića, zove se Slatka Simona i u idućih 15 minuta e, govorit ćemo upravo o tom filmu. Neobično mi je drago da su mi u studiju ovdje Tine Keserović, jedna od e, glumica u ovom filmu, e, o, rekao bih jedna od dvije glavne ženske uloge, je mm -hmm. tako? i Igor Mirković, redatelj i scenarist filma. Dobar dan. Slatka Simona je tvoj film, drugi dugometražni igrani film, sa dosta velikom pauzom. Noćni brodovi su, ako se ne varam, 2012. Izašli, znači 12 godina je prošlo, dosta dug period između dva filma, ali ti ipak radiš puno drugih stvari, pa onda ima i, i, ima logike neke, ali koliko dugo si pripremao ovaj film? Prvo verziju scenarija sam napisao 2016. I kad radite ovim malim kinematografijama u kojima nema baš puno novaca, onda je to skopčeno sa strašno puno izlaženja na različite natječaje, pa onda izađete u ovoj zemlji, u onoj zemlji, pa probate, pa ne prođete, pa ovdje prođete i tako dalje. Hoću reći, taj proces je jako dugačak. I u među vremenu smo radili Crno-bijeli svijet, četiri sezone smo snimili u među vremenu, tako da sam imao posla s druge strane. Ali, ovoga, kad se sve skupa pogleda, ni korona nije pomogla, to smo isto imali neke planove. U svakom slučaju, da, dugo je trajalo, ali i najduži put, najduži put na kraju završi u Kinima, tako da evo nasa tu. E, prije nego što krenemo malo e, više o samom filmu, red je da saznamo zapravo kakav je to film, Slatka Simona, e, ime filma ne govori puno. Mm -hmm. e, kakav je to film, evo ovako, u dvije, tri rečenice? Mm? Ko <laughs> meni ja volim taj film predstaviti kao e, kao neku analizu neke društvene pojave koja meni priča o e, usamljenosti o usamljenosti zapada i o jeftinoj radnoj snagi e, na Balkanu to je meni to je Dobra definicija. To je. to je austrijski pogled na cijelu stvar. Tako je, to je, diaspor, ja je perspektiva. Ja kažem da je to film o ljudima koji tipkaju poruke. Da je to film o ljudima koji um, iz raznih razloga nemaju osobne kontakte koji bi ih emotivno zaokupili i onda oni uh, dane i noći tipkaju poruke nepoznatim osobama jednoj virtualnoj ljepotici slatka simona da bi vam ta slatka simona pisala vi morate platiti ne znam koliko centi po poruci i onda vam ona šalje slike šalje vam poruke a da zapravo vi ne znate ko je s druge strane i da onaj koji je s druge strane ne zna koji je ovdje znači dvije osobe koje se nikada nisu vidjele dopisuju se i onda stupe u nekakav odnos tina je jedna od tih koji pišu te poruke a u igri su još barem četiri glavne uloge koje su povezane zapravo kroz taj lik e sad um, ja sam ti rekao moja prva reakcija nakon gledanja uh, ove prve projekcije filma je bila uh, potpuno neočekivano uh, što se tiče žanra i izgleda filma zato što smo nekako valjda očekujemo uvijek od nekih redatelja, očekujemo nekakve filmove. Mm -hmm. S obzirom da je tvoj prvi dugometražni igrani film romantična priča o ljudima u, u, u zlatnim godinama, pa tu je crno-bijeli svijet, pa tu su dokumentarci i tako dalje. I sad odjednom Igor Mirković je napravio jedan potpuno drugačiji film, zapravo ja bih rekao film potpuno drugačiji od svih hrvatskih filmova u zadnjih 20-30 godina. Možda evo odakle uopće ideja da radiš film o, o, o takvoj temi dakle to je kako je Tina rekla film o, s jedne strane o usamljenim ljudima pomalo i očajnim a s druge strane ima tu taj jedan segment te jeftine radne snage nekih ljudi koji rade na tom nekom četu evidentno je da oni ne vole taj posao što vidimo iz, iz cijele priče odakle uopće ideja za tak, takvu priču? Pa, um ja sam upoznao čovjeka koji je radio taj posao uh -huh. znači doista je postojala firma u zagrebu koji su doista držali njemački vlasnici koji su došli ovdje zato jer su ovdje ti ljudi koji pišu jeftini i oni su zaposlili ljude kojima je Engl... koji su fluentni u njemačkom jer to studiraju jer su živjeli tamo jer ovo je rovo i rono i koji za sitnu lovu pišu te poruke i meni se ta situacija znači da su ovdje sms prostitutke kako su oni sebe zvali da su one locirane ovdje na rubu europe u tranzicijskoj zemlji a da su komitenti tamo negdje u jednoj bogatoj nahranjenoj zemlji e, ta mi se ideja činila poticajna međutim s druge strane ako pogledamo znači to je film koji se događa u vremenu pornografije u vremenu kada pornografija nikad nije bila dostupnija na sve strane i on je zato takav neočekivan. Međutim, ako razgrnemo to sa strane, mi ćemo ponovo doći do toga da je to zapravo jedna romantična priča. Mm -hmm. Tako da ja mislim da, da ako maknemo ta, to okruženje, da je to zapravo dosta slično onome što sam do sad radio. Pa to se mogu složiti, <laughs> da. Meni je zapravo e, pitanje je bilo e, odakle uopće takva priča jer evo ti kažeš da si upoznao ljude koji mm -hmm. su to radili nekako ili je to možda moj dojam nismo svjesni da postoje takvi poslovi oko nas eto ali u svakom slučaju zanimljiva, zanimljiva priča i zanimljivo je da si e, glavni kast filma e, prepustio m, relativno novim licima na hrvatskom filmu mm -hmm. toma medvešak kao jedna od najvećih muških uloga e, jerko marčić poznato ime, ali ne toliko na filmskom platnu. E, Tina Keserović u Hrvatskoj je relativno nepoznata glumica sa vrlo zanimljivom karijerom e, u Europi i e, Maja Jurić. Tako je. Također re, relativno ne toliko viđeno lice, osim u nekim serijama ako se ne varamo u Hrvatskoj. Uh -huh. Kako si birao ljude za uloge? Koliko smo se mi birali? <laughs> dugo, dugo. Ja mislim da je prošlo dvije godine od kako si da. smo se upoznali i prvi put radili. To je bila i korona između. Izme, I sva je bilo. E, kako da to kažem? E, ja sam e, prošli film koji sam radio sam radio sa dvije velike zvijezde. Jer je film bio takav. I to je fantastično iskustvo, znači Ana Karić i Ratko Polić, dojerni legende, ja. koji nose cijeli film. Ove film je drugčiji, jer rekao sam, ima četiri glavne uloge, ima barem još deset koje presudno utječu e, na konačni izgled filma. I ja sam htio da e, taj ansambl, jer to je film ansambla, da bude ujednačen. I zato sam zapravo birao glumce koji svojim prethodnim ulogama neće odvlačiti pažnju na neki način, s druge strane, bila je jako bitna činjenica da se trećina filma se govori na njemačkom. Tako sam došao do Tine koja je njemački materijni jezik, do Maje Jurić koja je rođena tamo, do nekih drugih glumaca koji su također sa te strane. Ali kažem, ideja mi je zapravo bila da e, tražim glumce koji će, gledatelji maksimalno moć poistovjetiti s njihovim ulogama. Dakle, jer kad gledate, ne znam, Roberta Denira, onda uvijek mislite, nikad ne povjerujete da je on neko drugi. To je uvijek Robert De Niro, ne? Onda smo išli drugom, drugim smjerom. Zanimljivo je da sad dosta značajnu ulogu u promociji filma igra i umjetno generirana Simona, a to je Simona koja je stvorena umjetnom inteligencijom, i ona ima svoj život na društvenim mrežama. Da. E, to je, ovoga, e, ta tehnologija toliko brzo ide naprijed da, ovoga, ako radite film ovoliko dugo, nužno morate ispasti iz štosa. Znači, ovo što smo mi radili 2016. to je tad bio tehnološki dostignuće. Sad je izvjesno da ti naši jadnici koji pišu poruke uskoro neće imati više taj posao, jer će to vrlo efikasno za njih raditi umjetna inteligencija. Prvo, dakle, vjerojatno. ako budete pisali Slatko i Simoni sada, vjerojatno će i ja odgovarati na vaše poruke, jednako dobro kao i prekarni radnici koji su to radili prije. Ne? E, I onda smo mi zapravo pokušali napraviti jedan mali ono, post festum filma, a to je da smo e, umjetnom inteligencijom generirali lik Slatke Simone i vi ako odete na naš Instagram vidjet ćete kako izgledaju te fotografije. Ljudi joj pišu poruke kao da je stvarna osoba. <laughs> te poruke stižu u inbox. E, kao da neko pokušava zavest ženu koju je slučajno sreo na društvenim mrežama. I meni je e, ta zapravo, e, kako bi rekao, e, to vjerovanje u iluziju mi je ono što je meni najzanimljivije, što me zapravo možda i pokrenulo da krenem u tu priču. Pa zapravo i je na neki način to što se sad događa sa uh, nepostojećom Slatkom Simonom na Instagramu, uh, na neki način potvrda da je taj film i tekako ima smisla jer se opet isto ponavlja. Mi u filmu imamo, ja sad ne znam koliko smijem otkrivat sadržaj filma. Ne kraj. Ne kraj, <laughs> dobro. Nemamo ni vremena. E, mi isto tako tamo imamo zapravo nepostojeći lik i imamo e, osobu koja se zaljubljuje u taj lik, iako ne treba puno inteligencije ako koristiš takve servise da shvatiš da to nije stvarno. Ali je li ta neka usamljenost toliko jača od zdravog razuma ili jednostavno ljudi svjesno e, se ponašaju kao da je ta osoba stvarna a znaju da nije, to je sad vrlo relativno. Kako je tebe to te izgledalo? Mm, meni je to bilo jako zanimljivo jer sam zapravo slutila sam to od i vodila sam čak i neke e, razgovore sa radnicima iz te sfere i zapravo sam shvatila kroz taj film koliko je e, ta sfera e, seks četova ili seks radnika zapravo socijalni rad. A mislim da ljudi koji su e, usamljeni ili u nekoj nemogućoj situaciji ob, obskrbiti se ljudskom toplinom, da im je u jednom momentu svejedno e, s kim razgovaraju, nego da samo iz očaja traže tu neku potvrdu ljudsku koja nama svima treba, a koja nama fali. Tvoj lik e, kojeg igraš u filmu i ima tu jednu e, humanu crtu izraženu, zapravo ona je vrlo empatična uh -huh. i ona uopće ne može e, se odvojiti od... Dakle, ne, ne, Tvoj lik se ne može odvojiti uh, od, od tog nekakvog emocionalnog pristupa i jednostavno ne shvaćaš kako ovi ostali koji tamo rade, kako oni to odrađuju mehanički. Da, da, da. E... To, to, i, oprosti, to je izvorno bilo tako uh, zamišljen taj lik ili, ili, ili ga je Tina kreirala? To je tako zamišljeno? Pa, e, tako je bio iz početka zamišljen lik, iako smo mi malo u, kroz razgovori, kroz odluke kasta isto odlučili da to ne bude. Iz je Jana bila jedna jako e, strašno e, e, konzervativna. konzervativna, preplašena, e, jako religiozna osoba pa smo se malo sklonili od tog fenomena i mislili kao gdje je tu zaštekao, on mora biti samo kliše, nego da, gdje je tu jedna osoba koja ima veliku empatiju i zato traži i želi da popravlja svijet oko sebe, čak i u takvoj jednoj sferi. Da. Ovoga, da, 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 ponovo se vraćamo na onog čovjeka kojeg sam sreo ja sam njega pitao da li je u tom uredu gdje je on radio imao grižnju savjesti prema tome on je rekao da ne da on su oni to svi shvaćali kao igru na koju zapravo obje strane prihvaćaju osim kaže bila je jedna jako religiozna djevojka ona je imala kao nekih manjih problema ali onda kao ona je nakon nekog vremena otišla i onda se meni činilo zanimljivo ta situacija da dakle među tim objasnim tipovima koji zapravo zezaju se na račun tih klijenata, da postoji jedna osoba koju to žulja. I onda, mm. I onda sam ovoga, i onda smo sa Tinom kreirali taj lik. I kao što je Tina rekla, ono što je također um, posljedica tog jako dugog biranja glumaca je da su zapravo svi oni na neki način utjecali na konačni izgled. Dakle, ja sam sa Tinom prva snimanja radio uh, dvije godine. Znači, još je scenarij izgledao potpuno drugčije. I onda kad sam ja vidio Tinu, onda sam ja rekao, ha, tako izgleda Jana. Onda sam krenuo pisati, imajući, ne, hoću reći, uzajamni je to proces bio. Oni stvarno nisu bili samo interpretatori, nego ono, baš smo, zajedno smo nekako slagali te likove. Meni se, u samom filmu mi se jako sviđa cijela atmosfera, nekako je e, posebno drugačija je e, de, je li to djelom zbog toga što je rađeno još u vrijeme lockdowna pa se onda na neki način tu vidi i, i, I osjeti, to. Os, osjeti se nekako taj jedan, jedan ne znam kako bi ga uopće nazvao, distopijski moment ko, u kojem smo svi živjeli. E, s druge strane, e, s obzirom da se često izmjenjuju stvarnost i neka mašta, nekad je vrlo teško razlučiti gdje smo u kojoj sceni, sve zajedno daje onako jednu vrlo intrigantnu atmosferu u cijelom filmu, što vjerujem da ti je bio i cilj postići, ali nije bilo lako. Iskreno sam ponosan što si to uočio, jer to je meni bio glavni cilj što smo htjeli napraviti. Priča je išla ovako. To je prvotno trebao biti ljetni film. Jer se meni činilo da Znači, taj kontrast između, e, kako bih rekao, smirene zemlje Austrije koja ima ugodne ljetne temperature i tranzicijskog Zagreba u kojem je vrelo i ljudi umiru od vrućine, činilo mi se da bi to mogao biti zgodan kontrast. Onda se dogodila cijela ta priča sa koronom, bla, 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 bla. I onda je meni producent Ivan Malača rekao, gledaj, ako ti hoćeš da mi snimimo taj film, ti ga moraš prebaciti u zimu, jer ćemo zimi lakše sklopiti ekipu. Ne možemo sklopiti mm -hmm. ekipu bez toga. I onda sam ja sjeo i napravio potpuno drugi scenarij i onda sam zapravo shvatio da to je jednoj priči koja ima taj, um, kako bih rekao, element, ti si ga nazvao distopijski, zima zapravo puno bolje odgovara. Znači, jedno vrijeme kada uh, ljudi idu po ulici ne komuniciraju puno, a sve je oko njih okičeno, a zapravo je hladno. I to je ta nekakva atmosfera koju smo onda pokušavali gađat. E, glazbu su radili Roko Crnić i e, Hrvoje Klemenčić iz grupe Porto Morto. Mislim da su napravili super posao koji je isto jako utjecao na atmosferu. E, nažalost, nemamo sad puno vremena više ni i govoriti o tom glazbenom dijelu, Neka on ostane iznenađenje. E, um... Nije zahvalno ovaj film trpati u neke žanrovske odrednice, ali ipak, kako bi ga žanrovski odredio? Ja sam pokušavao, ali sam odustao. <laughs> da, uh, distributori su rekli da je to erotski thriller. Uh, ja mislim da je to malo pojednostavljeno, ali oni imaju iskustva i oni vjerojatno znaju kako uh, jednostavnim kategorijama najlakše ljudima predočiti što će gledati. Uh, ja mislim da on ima u sebi elemente romanse. Uh, neke čudne, ali ima. Um, ono što mi je jako bitno naglasiti, s obzirom da smo puno govorili, izgovarali riječ samoće i tako dalje, da je to film koji je maksimalno rađen za publiku. Dakle, on nije e, hermetični art film u kojem se puno šuti, malo govori. To je film koji nastoji biti komunikativan i koji znači nastoji biti za široku publiku. Ima u sebi te elemente thrillera. Um, ima i humornih scena, odnosno elemena mm -hmm. tam, mm -hmm. tako da... Vrlo... Svašta sva ima unutra, ali kažem, ono što je e, meni bio glavni cilj da napravim film u kojem će stal ćemo stalno kliziti između e, fantazije i stvarnosti. I ako se mene pita, u tome si da kako uspio. Evo, za kraj Tina, e, poziv ljudima zbog čega da dođu vidjeti ovaj film. E, želim da dođe Dođu pogledati ovaj film jer e, vidjela sam samo jednu prvu verziju, ali na da je zabavan, da je e, emotivno bogat i želim da dođu malo provjerit iskustva te us, usamljenosti, e, provjerit kako bi se približili drugima oko sebe na malo zdraviji način. Igore, zašto vidjeti ovaj film? Zato jer će u kinima biti dva puta bolje nego kad ga poslije budete gledali na bilo kojem drugom ekranu. Zato jer je rađen za kina i zato kad ga budete gledali kod kuće na televizoru, na Netflixu, na bilo čemu, to nije loše, ali to je otprilike isto kao da niste otišli na koncert nego gledate film na youtube e, Rađen je za kina i jako je važno da se vidi u kinima. Puno sreće u distribuciji, želim puno gledatelja i do neke sljedeće prigode. Vidimo se ovdje. Hvala.